Dobar dan, drage ljudi, ja sam Anja i disleksičarka sam, a vama želim dobrodošlicu na moj disleksija kanal. Nadam se da ste dobro i da ste spremni za novi video, a danas ćemo govoriti o vrlo poznatom mitu u svijetu disleksije, a to je da nadarena djeca ne mogu imati disleksiju ili neku drugu poteškoću u učenju. Zapravo, jedan od glavnih znakova da bi dijete moglo imati disleksiju je taj što se pojavljuje razlika u odnosu inteligencije i školskog uspjeha djeteta. Roditelji takve djece će često reći u razgovoru sa njom ili njim, mogu tako lijepo razgovarati. Sve me razumije i vrlo je bistro dijete, ali kada dođemo u područje čitanja ili pisanja, tu se pojavljuju veliki, veliki problemi. Nažalost, tako mnogo djece odraste misleći da su neinteligentni i sa krivim uvjerenjima koje ih prate cijeli život. Ima puno uspješnih disleksičara u području poduzetništva, prava, medicine, umjetnosti itd. I oni razvijaju svoje strategije kako izbjeći i sakriti disleksiju. I mogu vam reći da neki postanu pravi profesionalci u tome. Takva djeca često jako, jako puno rade, ako su odlični učenici, na tome da sakriju svoje poteškoće u učenju. I učitelj često misli da sa takvim djetetom nema problema i da je sve u redu. No, tom istom djetetu i njegovom roditelju, koji su doma i koji potroše puno, puno sati na pisanje domaćeg rada i učenje, sve to postaje vrlo frustrirajuće i teško i počinje nam se paliti lampica, alarm i dolazimo do toga da trebamo nešto učiniti, da trebamo reagirati. Zato stupanj inteligencije nije pokazatelj da li dijete ima ili nema disleksiju. Ako netko ne zna dobro čitati, to ne znači da ta osoba ne može biti vrlo pametna i talentirana za nešto. Nadarena djeca s disleksijom ili pak nekom drugom poteškoćom u učenju često su intelektualno ispred svojih vršnjaka, ali isto tako mogu socijalno i emocionalno biti iza svojih vršnjaka. Takve osobe često prođu cijelo svoje školovanje, kako se kaže, poznati termin u svijetu disleksije, ispod radara, neprimjećeno. A zapravo im se treba prosvetiti i dati priliku da se iskažu u onom području u kojem su jako nadareni i dobri. To im uzrokuje poteškoće i otežava druženje sa vršnjacima, jer oni brže reagiraju na frustracije zbog svojih poteškoća u učenju. Zato, ako uočite kakav raskorak između onoga što primjećujete i uspjeha u školi, bilo bi dobro da čim prije reagirate, jer što bržom reakcijom možemo napraviti brzu promjenu u djetetovom životu i to može promijeniti djetetov život. Hvala vam što ste gledali ovaj video, hvala vam na svojoj podršci i lajkajte ovaj video, komentirajte ga, dijelite ga sa drugima da proširimo svijest o disleksiji i isto tako pretplatite se na ovaj YouTube kanal i upalite zvonce obavijesti za nove videe o disleksiji. I ne zaboravite, ostanite pozitivni.